35% djece, odnosno svako treće dijete u Hrvatskoj, ima prekomjernu tjelesnu težinu. A sve naravno kreće od tanjura kod kuće. Da, dakle, roditelji bi trebali biti ti koji imaju već usvojene zdrave navike i zdravu odnos sa hranom, kako bi to mogli prenositi na svoju djecu. Ali ako je već došlo do prekomjerne tjelesne težine djeteta, treba se oprezno postupati. Motivirati dijete da se bavi sportom ili uključiti neku drugu tjelesnu aktivnost u njegov život. Također važna je komunikacija, jer djeca koja se bore s tim problemom nerijetko su meta zadirkivanja. U svakom slučaju ne treba braniti hranu, ne treba skrivati ili nešto tako, nego jednostavno, naravno, prvo svojim primjerom pokazati, jel, da je to sve u redu i da se može najprije razgovorom riješiti, i onda naravno i da nije sramota pričati o tome i da nije sramota tražiti pomoć stručnjaka. No naravno, sve započinje balansiranom prehranom. Zato Jelena svima preporuča tanjur pravilne prehrane. Znači, da nam pola tanjura budu povrće. To može biti sirovo, mogu biti salate, znači to su onako, recimo, dvije šake, jel, povrća. I da jedna četvrtina tanjura nam budu namirnice koje su izvor proteina. Znači, tu ne mora biti samo meso. Možda netko ne želi jesti ostatke od piletine, od jučerašnjeg ručka za doručak, pa može pojesti jaje, može pojesti nekakav mliječni proizvod, može pojesti nekakvu zamjenu za meso, recimo tofu ili slično. Može, ne znam, grahorice, sjemenke, ima puno izbora. Znači, to nam je jedna četvrtina tanjura, a i onda imamo ovu još jednu četvrtinu tanjura koju trebaju ispuniti cjelovite žitarice. Problem je kod djece, ističe Jelena, što se pod odmorima često hrane u pekari, jedu jednom dnevno i naročito djevojčice drže dijete opasne po zdravlje, jer nemaju dovoljno znanja o važnosti pravilne prehrane. Tako da, evo, osmislila sam ljetnu nutri školu koja je namijenjena djeci srednjoškolskog uzrasta i studentima, i naravno djeci iz osnovne škole, ali samo 7. i 8. razredi. Zašto? Zato što želim da oni ipak razumiju što znači pravilna prehrana i kako oni to mogu primijeniti u svom životu, upravo, jel, da nadoknadimo taj manjak znanja, odnosno praktičnog iskustva. Kroz 5 dana nutri škole djeca će imati priliku kroz praksu naučiti koliko je zapravo lako zdravo jesti. Pripremit ćemo se nekakav obrok među obrok, nešto što oni vole, to još nisam smislila, jel, zato što ih želim pitati što oni vole jesti, što im je najdraže, pa da onda od toga napravimo jedan nutritivno i energetski izbalansiran obrok. A kako ovi već zabrinjavajući podaci ne bi postali tragični, vrijeme je da se pokrenemo i ako ne možemo sami, potražimo pomoć stručnjaka.